Tihomir Bendelja obranio je naslov svjetskog prvaka u twirlingu na nedavnom održanom svjetskom prvenstvu u Norveškoj. Kako se kaže da je obraniti titulu svjetskog prvaka dvostruko teže nego ga prvi put osvojiti, ovaj uspjeh u činjenicu da je twirling napredovao u smislu konkurencije i tehnike, ovaj uspjeh još je i veći. Budući da twirling nije toliko popularan u Hrvatskoj, svjetskog prvaka Tihomiru Bendelju pitali smo što je točno twirling, spada li on u sportsku disciplinu ili nešto drugo. Pa twirling je jedan jako specifičan sport, znači kombinira ritmičku gimnastiku, kombinira ples i kombinira sve to sa štapom. Dakle, to je jedna jako zahtjevna disciplina koja zahtijeva jako puno koordinacije, ritma, orijentacije u prostoru, dakle sve i svašta. Pa početci twirlinga, koliko ja znam, koliko sam s tim upoznat, su nastali u SAD-u. Dakle, oni su to imali u njihovim paradama sa njihovim bendovima. Dakle, to se zapravo na neki način razvilo iz, možemo reći, mažoreta. Dakle, to je nekako, na tome asocira automatski. Dakle, te parade, marširanje po ulicama. Ispred bendova su bili, dakle, ti twirlingaši, mažoretkinje koji su zabavljali ljude. Možeš mi reći malo neka o svojim početcima, gdje si počeo trenirati twirling i tako dalje? Počeo sam, ako se dobro sjećam, 2001. godine u klubu u Svetom Đurđu, ali nakon toga se taj klub, 2 godine nakon toga mislim se taj klub raspao, pa sam se prebacio u klubu Ludbreg i onda treniram u Ludbregu. Mislim da je to bilo 2003. godine. 2003. godine i onda si u Ludbregu? Da. A koliko imaš godina? 23. 23 godine. Pa, ali, kako si se odlučio, gdje si vidio uopće taj twirling, kako ti je došlo na pamet, nije sad to popularan kao nogomet, košarka, rukomet, otkud to, otkud twirling? Moje sestre su se bavile mažoretkinjama konkretno, tako je, u Svetom Đurđu. Ja sam gledao kako one vrte taj štap, meni je to bilo jako zanimljivo, bilo je nešto neobično, znači nije bilo klasično sad da se dečko bavi s tim, ali mene jako zaintrigiralo pa sam uzeo štap u ruke i počeo jednostavno plesati s njim, pa me vidjela njihova trenerica i rekla da uđem u taj twirling. Da bi reci, djeca nekad znala biti malo onako okrutna, vršnjaci, jesu te zadirkivali kao plesač, baletan, jesu bilo kakve takve otpori među društvom, među dečkima? Naravno da jesu. Ali ti to nije smetalo? Ba nije mi smetalo, da me smetalo već bi odavno odustao. Svake bile, znači bilo je malo zadirkivanja, to sve, ne? Da, naravno, ali svako ima pravo na svoje mišljenje. Svako ima pravo na mišljenje. I znači, kaj se sve gleda kod toga? Kaj sve moraš paziti kod nastupa da dobiš tu visoku ocjenu, ne? Dakle, prvo gleda se sama koreografija, dakle, što je uopće ubačeno u tu koreografiju, kakav je sam sadržaj koreografije, zatim tehnika štapa. Dakle, koliko se taj štap, na primjer, brzo vrti, koliko ga vi točno bacate, točno hvatate i slično. Zatim tehnika tijela, dakle taj ples i na kraju prezentacija, vaša prezentacija, ono što će prodati to sucima i publici na kraju krajeva. Jer se tu kod nas može bilo kaj računati na nekakav, ne znam, novac od twirlinga? Pa da, imamo potporu od tipa grada, od općine, što nam je jako bitno zapravo za naš razvoj i općenito za odlazak na prvenstvo, jer su to jako skupa natjecanja. Naprimjer, Norveška je jako skupa država, pa je trebalo i puno novaca da uopće budemo tamo, da uopće dođemo do nje. I kako onda pobijediti te Amerikance, moćne, oni imaju vjerojatno i na fakultetu, rekao si, i same vjerojatno imaju više trenera i tako dalje, puno više rade, ne? Kako si onda ti došao do toga da pobjediš njih? Vježbom. Samo vježbom? Vježbom, treba stvarno jako puno vježbe. A kako često vježbaš? Pa evo ja vježbam koliko imam dvoranu. To je bilo 4 puta na tjedan, po otprilike 2 sata. Ovisno, u vikendima je to bilo možda čak i 3 sata, ovisno o tome kako imamo termine u dvorani. Bio sam prvak 2006. godine, prvi put u juniorskoj kategoriji i onda nadalje sam svake godine, osim 2009. godine osvojio. Dakle, prvo su bila 2 europska prvenstva, pa je bilo opet svjetsko. Tu sam bio vice prvak svijeta, pa je bilo 2 opet europska prvenstva, to sam osvojio isto tako europsko prvenstvo i onda je bilo svjetsko prvenstvo. Pa opet 2 europska, pa svjetsko i onda sam, jedne godine se nisam natjecao. Pa smo bili na svjetskom kupu, to je bilo u Poreču prošle godine. Da, to se sjeća točno da nekada je u Poreču, da. Tu sam isto osvojio prvo mjesto i ovo je sad 4. svjetsko prvenstvo na kojem sam bio. Kada uzmemo u obzir da se od twirlinga još niko nije obogatio, dolazimo do zaključka da se ovdje radi o čistoj ljubavi prema ovom sportu, koja pokreće ovog skromnog mladića iz mjesta Hrženice, nedaleko Ludbrega.